Poštovani gledatelji, dobro večer. Žene koje se ponašaju kako se od njih očekuje, nikad ne ulaze u povijest. Njena je omiljena izreka koju je, čini se, oduvijek razumjela. Od vremena kada je bila jedina djevojčica u selu, igrala se samo s dječacima, do trenutka kada je godinama kasnije postala prva predsjednica Republike Hrvatske. Čast mi je zadovoljstvo emisiju u svom filmu pozdraviti prvu predsjednicu Republike Hrvatske i članicu Međunarodnog olimpijskog odbora, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala vam lijepa i srdačan pozdrav svim gledateljima. Evo, gospođo Grabar-Kitarović, ovo je vaš prvi, nekako rekla bi, veći intervju od kako ste prije nešto manje od godinu dana oprostili ste s mjestom najmoćnije žene u državi. Godina je po mnogo čemu izazovna za sve nas. Globalna pandemija, svijet se stubokom promijenio. Međutim, vi ste imali i taj još jedan dodatni osobni izazov nastaviti sa životom nakon što ste 5 godina bili predsjednica države. Kako ste nastavili sa životom? Da, naravno. To je dobro pitanje, jer kad ste predsjednik države, pogotovo u godinama u kojima sam ja bila izabrana, nema puno mogućnosti koje vam se otvaraju poslije toga, odnosno nekako se polje rada, polje onoga što možete raditi sužava. Ali ono što sam naučila kroz život, kroz svoju karijeru, jest da bez obzira na okolnosti, život ide dalje. Tako sam i ja postupila, odmah sam stala na noge i krenula dalje. Žao mi je zbog onih ljudi koji su priželjkivali i vjerovali u moju pobjedu. Međutim, za mene je to bila samo stepenica u životu, jedna bitka koju nisam dobila, ali kao što sam rekla, život ide dalje i treba se usredotočiti na budućnost, a ne razmatranje o prošlosti, osim ako ne želite nastaviti istim smjerom. Pa sam tako krenula raditi na svojem doktoratu, krenula sam surađivati s mnogim znanstvenim institucijama, sveučilištima, think tankovima, političkim i gospodarskim inkubatorima. To je ono što me doista veseli, jer želim pomoći mladim ljudima u ostvarenju njihovih ambicija i to je ono što ću nastaviti. Naravno, pandemija je nekako izmijenila moje planove, jer sve ono što sam planirala negdje u veljači, ožujku, neću reći palo je u vodu, ali nisam uspjela ostvariti tijekom ove godine zbog objektivnih okolnosti. Sve su te konferencije postale online događaji. Međutim, maksimalno sam se angažirala, izabrana sam članicom Međunarodnog olimpijskog odbora. Postala sam članicom Međunarodnog odbora US Atlantic Council, odnosno Američkog Atlantskog vijeća. Postala sam članicom upravnog odbora Prijatelja Europe, to je jedan think tank koji razmišlja o budućnosti Europe. Angažirala sam se u okviru organizacije ženskih političkih lidera, Women Political Leaders. Postala sam njihovom veleposlanicom, jednom od dvije, za promicanje vakcinacije, ne samo protiv COVID-a, nego općenito cijepljenja djece protiv dječjih i drugih bolesti koje se mogu prevenirati. Angažirala sam se s prijateljima na radu UN-u i u okviru drugih globalnih institucija na pitanjima koja su meni iznimno bitna, kao što je rješavanje sukoba, kao što je jednakost spolova i osnaživanje žena i mnoga druga pitanja na kojima ću svakako nastaviti raditi bez obzira na to koja karijera me u životu čeka u budućnosti. Dakle, radoholičarka bila i ostala. Znači, međutim, imali ste i ozbiljnih zdravstvenih problema koji su vas zapravo još tijekom mandata dosta dekomodirali, da tako kažem. Kako ste sada sa zdravljem? Nedavno ste imali dosta ozbiljnu operaciju. Jesam, da. Sad je prošlo otprilike 3 mjeseca nakon operacije i ovih dana upravo napravit ću one prve kontrolne preglede koji će zapravo utvrditi koliko je sama operacija uspjela. Međutim, ono što moram reći da sam iznimno zadovoljna da su nestali oni simptomi, one funkcionalne poteškoće koje sam imala u životu, poput poteškoće s ravnotežom. Tijekom svojega mandata trpila sam doista na trenutke iznimno veliku bol. Javnost to nije primijetila, iako sjećate se negdje 2017. godine, oformili smo zapravo jedno
neformalno liječničko vijeće, odnosno konzilij koji je odlučivo o tome treba li operacije ili ne. I tad je odlučeno da krenemo dalje konzervativnim liječenjem. Međutim, te gobe su se nastavljale i ja sam u svemu tome pokušavala to amortizirati koliko god sam mogla. Moram reći da u to vrijeme led mi je bio jedan od najboljih prijatelja. Nekako izbjegavam lijekove zbog svih nuspojava, a i činjenice da ponekad ne reagiram dobro na neke od tih lijekova. I tako sam to nastojala činiti kad god sam mogla. Međutim, bilo je situacija kada to nije bilo moguće. Primjerice, jedan od puteva u Afganistan, upala živca je dobila takvog maha da zbog činjenice da nisam mogla držati te hladne obloge, da jednostavno tih dana je bilo, toliko su me bolile ruke, posebno prsti, toliko je ta bol bila iscrpljujuća da nisam mogla zakopčati niti gumbe na svojoj odori. Rijetko ko je to primijetio, samo moji najbliži suradnici, zato što sam nastojala da moje osobne tegobe nikad ne utječu na moj posao. Međutim, nažalost, to se događalo i ponekad sam morala pribjegavati lijekovima i zato sam upravo otišavši s ove posljednje dužnosti koju sam obnašala, koja mi je bila iznimna čast radi ove moje države, odlučila uložiti u sebe i riješiti ovo pitanje koje se povlači godinama i pristupiti toj teškoj operaciji. Nije bilo lako, još i dan danas to boli. Kažu da fuzija kompletna traje nekih 9 do 12 mjeseci. Ja sam odmah nakon operacije stala na noge, krenula sam hodati, vježbati, ali funkcija ruke još nije sasvim ostvarena. Međutim, kao što sam rekla, veseli me da su one ne samo bolovi, nego i one druge popratne pojave koje su pratile moj život, kao što je bio taj gubitak ravnoteže, nestale. Ja sam vam u jednoj fazi gotovo imala fobiju od stajanja u stavu mirno, posebno kad se svirala hrvatska himna, ili od hodanja ravno ispred svečanog postroja, od hodanja u uskim prostorima i ulagala sam ogromnu zamislite, energiju da. I samokontrolu da bih zadržala ravnotežu. Dakle, malo ko to zna, da. Ali to i je... I cijelu kampanju, cijelu tu napornu godinu putovanja, da. Kilometri, govori, vi ste to praktički kako ste podnosili? Pa, tablete ste pili protiv bolova? To je bilo, bilo je užasno teško. Kao što sam rekla, izbjegavala sam tablete, ali nekad je jednostavno trebalo pribjeći njima. Inače, cijela 2019. godina bila mi je iznimno teška. Moja kći je tada trebala maturirati, trebala se upisati na sveučilište i svaki roditelj koji je to prošao zna koliko je to stresno iskustvo koje oduzima jednostavno dio vas i kojem se morate posvetiti jer obitelj, djeca su na prvom mjestu. Isto tako, te godine moj tata je imao 4 teške operacije. Od toga su 2 bile, zapravo njegov je život ovisio o tome. I sve je to dosta utjecalo na tome. I kad se pridodaju svi ti bolovi koje sam trpjela, koji su ponekad bili nepodnošljivi, posebno u situacijama kad sam morala dugo sjediti, primjerice na Alki u Sinju, i kad sam morala pribjeći onim situacijama koje doista nisam željela, sve to stvaralo takve okolnosti u mojem životu da sam odlučila čvrsto da kad to sve završi, kad završi kampanja, da ću svakako riješiti svoja pitanja svojeg osobnog zdravlja. Držala sam to dugujem prema sebi prije svega jer sam se godinama previše zanemarivala i previše radila, a u konačnici da to dugujem i Hrvatskoj državi i narodu da mogu funkcionirati normalno i zdravo onako kako predsjednik treba funkcionirati. Evo, hvala Bogu, sad ste dobro. Evo, u nadi da pa će ide na oporavak biti do kraja izvjestan. Kada je čovjek u poziciji moći, pogotovo kada je predsjednik, i znani i neznani su mu prijatelji, rođaci, svi su išli s vama u školu, ostanu li svi ti prijatelji, kolike god njihove namjere bile dobre i iskreno divljenje, i kada više niste u poziciji moći? A to je još nešto što sam naučila u životu. Jeste, kad ste u poziciji moći, uz vas je puno ljudi koji su tu
prvenstveno radi vlastite koristi. Međutim, to im ne zamjeram, jer to je jednostavno u prirodi čovjeka da iskoriste sve mogućnosti koje su mu na raspolaganju, pa tako i poznanstvo s nekim s kime misli da bi mogao postići nešto što u životu do tada nije postigao. Naravno, ja sam uvijek iznimno pazila na korupciju, nepotizam i slična pitanja. Izlazila sam u susret ljudima uvijek onoliko koliko je to bilo u okviru mojih zakonskih i drugih mogućnosti. Međutim, ne mogu reći da vas u životu ne pogodi kad vas napuste oni, kad vam okrenu leđa oni u koje ste vjerovali, kojima ste dali priliku koju možda nikad u životu ne bi dobili, koje ste doista gurali i onda vam oni okrenu leđa u jednom trenutku. Međutim, mislim da to više govori o njima nego o meni ili o cijelom sustavu i u konačnici njihova je vlastita savjest to s čime se trebaju suočiti. Kako danas ljudi reagiraju kad vas sretnu? Recimo, različito. Na cesti, u nekom kontekstu, neformalnom. Različito. U početku je bilo puno više zahtjeva za selfijima i dalje, za fotografiranje. Međutim, sad je pandemija. Sad je pandemija, pa su stvari ponešto drukčije. Oni kojima sam ostala u dobrom sjećanju i dalje se javljaju, i dalje žele razgovarati i pružiti riječi i potpore. A oni kojima očito nisam ostala u dobrom sjećanju, jednostavno me ignoriraju ili ne zapažaju i to cijenim. To je njihovo pravo. U međuvremenu ste, kao što smo malo prije rekli, postali članica Međunarodnog olimpijskog odbora, izuzetno prestižna organizacija koja ima samo 105 članova iz cijelog svijeta. Koliko je pomoglo recimo u tome što ste bili predsjednica države koja je mala država, ali ima veliko sportsko srce, kao što je Hrvatska? Pa mislim naravno da je pomoglo. Meni je to prije svega ogromna čast za mene osobno i za Hrvatsku državu. I mislim da to jest odraz postignuća onoga što sam ja radila kao predsjednica, promičući aktivan život, sportski život i sportove općenito u hrvatskom društvu i u cijelom svijetu, što su i članovi Međunarodnog olimpijskog odbora prepoznali, jer kao što znate glasovanje je prošlo doista velikom premoćnom većinom glasova i na to sam iznimno ponosna. Međutim, i za Hrvatsku je to čast i mislim da to jest odraz toga da Hrvatska, bez obzira što imamo samo negdje oko 4 milijuna stanovnika, imamo jako puno talentiranih sportaša koji pronose naše ime diljem svijeta. Što se od vas očekuje kao članice Međunarodnog olimpijskog odbora? Koje su vaše zadaće? Što ćete raditi? Da, žao mi je da su se nekakva inicijalna medijski osvrti i napisi o tome usredotočili na nekakvu plaću koju ću ja primati, što je apsolutno netočno jer to je volonterski posao. De facto vam Međunarodni olimpijski odbor pokriva samo troškove koje imate, nekakve minimalne troškove ureda i troškove putovanja i boravka u hotelima. Ali unatoč tome, ja sam se doista iznimno angažirala. Inače, svi moji poslovi ove godine su volonterski, usput budi rečeno, ali uživam u njima. Uživam zato što mislim da u svemu tome, ono što se kaže, činim razliku, da ostavljam neku ostavštinu. I ono što isto tako treba shvatiti u Hrvatskoj je da ja nisam predstavnica Hrvatske u Međunarodnom olimpijskom odboru, već predstavnica Međunarodnog olimpijskog odbora u Hrvatskoj i drugi u svijetu. I tako se i trebam ponašati i promicati vrijednosti olimpijskog pokreta, olimpizma, sporta općenito. Sudjelujem u radu komisije koja će određivati buduća sjedišta olimpijskih igara, ali isto tako i komisije koja se bavi odnosima s javnošću, nekako vanjskim poslovima, vanjskom politikom, jer mislim da je kad su me birali za članstvo, svim članovima Međunarodnog olimpijskog odbora bilo iznimno bitno to moje međunarodno iskustvo, iskustvo u vanjskoj politici, geopolitici, geopolitičkim odnosima. Evo, u nadi da ćemo vas već u Tokiju, ako bude sve u redu sa pandemijom, planirano je da se igre održe, međutim, nikad se ne zna. U nadi da ćemo vas gledati u Tokiju kako našim sportašima dodjeljujete olimpijske medalje, sad ćemo napraviti mali break i pogledat ćemo vaš bogati CV, pa ćemo nastaviti razgovor. Hvala lijepo.
first met President Kolinda Grabar-Kitarović in the Three Seats Initiative Conference in Warsaw in July of 2017. And you know, she was impressive from the beginning because she appeared immediately as a leader, really, among those 12 European countries that are connected by the Three Seas Initiative, which connects countries that have an interest in the Baltic, the Adriatic, and the Black Sea regions. The first time I met her already, I was impressed by her leadership skills. She's a person who is very straightforward and knows exactly what she wants. And at the same time, she is radiating with friendliness and determination at the same time. And this really impressed me, and even more so that she appeared to be and was and is a great fan of sport and an expert in sport. Kolinda, ena je iskrenost, ki ni vedno zelo popularna v politiki, tudi v meddržavnine. In druga je neka precej jasna vizija poslanstva, ki ga opravlja, ko je kot državnica sposobna postaviti interes države, ki jo predstavlja daleč pred svoje osebne interese. To sem vedno cenil in, kot sem dejal, poskušal vračati v enaki meri. Hrvatski sabor iskazao povjerenje magistri Kolindi Grabar-Kitarović, ministrici vanjskih poslova i europskih integracija. Prisežem. Hvala. Well, one characteristic is she's very forceful and she's very direct, but in a very cordial manner. So I remember when she first met with President Trump and I was serving as national security advisor, and the time was limited for their engagement right before President Trump was going to give a speech in front of the Three Seas conference. And she said, I have 6 points to make. She just went straight down 6 points, and then President Trump responded to those. And what she did is she laid out a framework for expanded and a focused effort between the United States and Croatia to advance our mutual interests. Prisežem svojom čašću da ću dužnost predsjednika Republike obavljati savjesno i odgovorno. Mislim da sva za odnose v regiji naredila veliko. Razumem, da je bilo njej težje kot meni, da je bilo kakšenkrat srečanje morda z srbskim predsjednikom, morda kakšenkrat tudi z bosanskim vodstvom, za njo zahtevnejše, težje, vendar, kot sem rekel prej, Kolinda, vsaj tako, kot sem jo jaz doživljal, hrvaška predsednica, je znala interese države, ki jo je predstavljala, postaviti daleč pred se. In to razumem kot eno veliko kvaliteto, zaradi česar je tudi, se mi zdi, v mednarodni skupnosti bila in ostaja cenjena. In želim pri njeni nadaljni karieri veliko uspeha. She with her international political experience, with her national political experience, she will contribute a lot
to the future work of the IOC. And this is why I have made an exception for her, that I appointed her from the very beginning of her mandate to one of the most important commissions of the IOC, the commission which is dealing with the future hosts of Olympic Games. Evo, vidjeli smo našem pozivu da govore o vama vrlo rado, bez ikakvih problema su se odazvali vaši dugogodišnji prijatelji, predsjednik Međunarodnog olimpijskog odbora, predsjednik Slovenije, Pahor, general McMaster, savjetnik Trumpov za nacionalnu sigurnost. Dakle, ljudi s kojima ste dugi niz godina surađivali i sve naravno najbolje, nismo ništa drugo ne očekivali. U kakvim ste odnosima i danas sa tim ljudima s kojima ste imali vrlo intenzivne kontakte tijekom svog mandata? Prije svega želim zahvaliti svim sudionicima koji su dali prilog ovoj emisiji, zahvaliti na njihovim lijepim riječima i na njihovoj volji da se odazovu sudjelovati u svemu ovome. Drago mi je da sam tijekom tih 5 godina mandata doista stekla poznanstva i stekla veze, to jedno stvaranje cijelog sustava koji je od pomoći ne samo meni, nego i Republici Hrvatskoj kao takvoj. Kažu da u politici nema prijatelja. Međutim, ja bih se usudila reći da u svemu ovome s više državnika sam doista nadišla tu granicu gdje smo kolege i postajemo istinski prijatelji i gdje podržavamo jedni i druge. Vratimo se još malo na biografiju. Dug je bio taj put od Grobnika do Zagreba, pa onda od Washingtona do Brisela, pa ponovo nazad u Zagreb, gdje kada ste postali predsjednica Republike, vidjeli smo u tom kurikulumu. No, čini se da je jedna stvar očigledna kod vas. Nikad niste propustili priliku koju ste dobili. Da, najčešće sam djelovala nekako temeljem svojeg instinkta. Rijetke su situacije u životu kad sam doista puno promišljala. Međutim, kad pričate o prilikama, da, točno je. Prilike moraju postojati jer i u ovom društvu i u cijelom svijetu postoji jako puno talentiranih ljudi, talentiranih pojedinaca koji bi isto tako mogli obnašati taj posao. Znači, bitno je naći se u pravo vrijeme na pravo mjesto, iskoristiti ono što vidite da se otvara i kretati se u tom pravcu. Međutim, isto tako valja reći da iza svake te prilike, pod navodnicima, stoje godine i godine teškog i mukotrpnog rada, odricanja, i da to se jednostavno tim prilikama ne bi bilo ostvarilo da zato ne postoji podloga. Kad sam krenula raditi, još sam studirala. Imala sam 6 ispita do kraja. Moja prva plaća bila je doista mizerna. Ali to mi nije smetalo. Radila sam sa strane, prevodila sam razne tekstove s engleskog, portugalskog i slično preko noći kako bih mogla uopće sebe uzdržavati u Zagrebu, da ne mami i tati jednostavno ne predstavljam nekakvu dodatnu težinu u njihovom životu koji je krajem 80-ih doista postao težak u Hrvatskoj zbog ekonomske krize i svega ostaloga. Posebno je zanimljivo u to doba, u 80-im godinama, kada svijet nije bio tako globaliziran, nije bilo ni Googlea, ni Google Mapa, ni WhatsAppa, vi sa 17 godina iz malog mjesta nedaleko Rijeke, Grobnika, odlučujete ići na drugi kraj svijeta, u Ameriku. Sami nalazite obitelj, u trećem srednje donosite tu odluku, nalazite gdje ćete živjeti, šta ćete raditi, vizu sami isljeđujete. Za jednu osobu od 17 godina iz nekakve provincije, to je zaista bilo onako progresivno. Nije bilo lako. Trebalo je uložiti puno truda, trebalo se puno raspitivati, ali jednostavno želja, ambicija, volja bila je puno jača od bilo kakvih prepreka na koje sam nailazila. Što su vam roditelji rekli? Mama je bila iznimno pozitivna, ona me je podržavala. Međutim, mama je bila uvijek tip osobe
koja u životu nikada nije radila ništa za mene. Rekla je sve ono što želiš, ja ću ti pomoći koliko mogu da bi to ostvarila, ali sve moraš učiniti za sebe. U to vrijeme je mama doista mi pomogla u tom osamostaljivanju i ona je shvaćala važnost obrazovanja, zapravo oboje mojih roditelja koji nisu imali tu sreću završiti školu. Oni su zbog svojih životnih okolnosti jedva završili i osnovnu školu. Međutim, njihova životna mudrost bila je puno veća nego bilo kakva akademska mudrost i zato su me poticali u školovanju i osamostaljenju. Tata je možda bio malo drugčiji, možda će se sad na mene naljutiti kad to kažem, ali on je možda bio malo više patrijarhalniji i zato sam ja imala potrebu dokazivati se njemu da sam jednako dobra i u svim tim muškim zanimanjima kao i dječaci, pa smo često išli i u šumu, ostavljao bi me samu, naučio me je rukovati oružjem u vrlo mladim danima. Ja nikada nisam imala snage pucati u životinje, ali sam vrlo rado pucala u mete. I kad sam odlučila ići u SAD, pripremila sam se naravno jako dobro za razgovor s njime, imala sam sve svoje argumente i pokrenula sam taj razgovor. I onda me je tata u jednom trenutku prekinuo i rekao je, gle, nisam baš jako sretan da ideš, ali ne bih htio da mi ikada u životu kažeš da sam te u nečemu zaustavio što si htjela. I ja sam tu ostala bez argumenata, gotovo razočarana što ta rasprava nije išla dalje i što ja njemu nisam iznijela sve što sam htjela. Međutim, naravno, bila sam sretna da me je pustio i kad sam se vratila, opet mi je rekao, znaš, nije mi bilo drago da ideš, ali sad kad sam te vidio, kad si se vratila, koliko si odrasla, koliko si se osamostalila, jako mi je drago da si otišla. To je bilo jedno iznimno, iznimno bitno formativno iskustvo u mojem životu. Uživala sam u tome, bila sam jedna od najboljih učenica u školi, iako je moj engleski bio daleko ispod razine Amerikanaca. Međutim, ono što treba reći je da u njihovom školskom sustavu vrlo su tolerantni na one ljude koji dolaze izvana, koji imaju možda neke svoje prednosti, ali i nedostatke. I to je ono što bih voljela vidjeti u hrvatskom školskom sustavu, da se nastava i da se profesori prilagođavaju učenicima, da imamo vremena za svakog pojedinca posebno i da to bude nekakva okosnica reforme našeg školstva za koju sam se toliko svesrdno zalagala kao predsjednica. Diplomirali ste kasnije kad ste se vratili u Hrvatsku, engleski i španjolski, no govorite ukupno 6 jezika. Koliko to, je li stoji ona poslovica koliko jezika govoriš, toliko ljudi vrijediš? Koliko vam je to znanje olakšalo komunikaciju na međunarodnom nivou? Pa olakšalo mi je svakako. Međutim, mislim da se ljudske vrijednosti ipak temelje na onome što sam rekla, odnosima prema drugima, na našoj empatiji, na našoj sposobnosti prilagođavanja i svemu ostalome. Pohađala sam i posebni dodatni studij portugalskog jezika i književnosti. Na Diplomatskoj akademiji u Beču sam učila njemački i francuski. Talijanski je nama u Rijeci i u predgrađu Rijeke bio nekako normalan, tako da mi je bio gotovo u genima. I da, pomaže vam to. Ali danas, kad bih u ovim okolnostima studirala, nikad ne bih studirala jezike, jer današnje generacije imaju puno drukčije prilike i mogu naučiti jezike praktički ovako usput. Vjerojatno bih se više koncentrirala na nešto što je konkretno neko drugčije zanimanje koje daje specijalizaciju u određenom polju, a ne ovu neku širinu koju vam daju humanističke znanosti. Prvi posao vam je dakle bio Ministarstvo znanosti, onda Ministarstvo vanjskih poslova, taj put do ministrice, diplomatkinja, pa ministrica, pa ponovo diplomat, ambasadorica u Sjedinjenim Državama. I potom pomoćnica glavnog tajnika NATO-a, što je jedna izuzetna funkcija u Briselu. Kako ste se snašli u toj jednoj, ipak par excellence, muškoj instituciji, Vojni savez, tamo su praktički ipak dominantno muškarci. Kako ste vi kao lider jedne bitne uprave unutar toga funkcionirali? Izvrsno, jako dobro. Naravno, u početku je uvijek bilo, kad uđete u neki novi posao, morate se privikavati drugčijem načinu rada, uvijek doživiti nekakav kulturološki šok u odnosu na to kako se radi u Hrvatskoj, kako se radi
u međunarodnim organizacijama. Tako je meni recimo bio šok doći ujutro na kolegiji i da vam vaš šef dođe s osmijehom na licu, kimne vam i pozdravi vas, za razliku od naše političke kulture u Hrvatskoj, gdje nažalost kolege i takve vrste nikad nisu ugodni. I ne znam zašto imamo potrebu biti previše formalni, previše rigidni i previše strogi jedni prema drugima. Naravno, bilo je situacija koje su odražavale tipične stereotipe o ženama. Primjerice, jednom kad sam išla na promociju novog vrhovnog zapovjednika za Europu, došla sam ja, odjevena u civilu, i moj savjetnik, koji je bio tada kapetan američke mornarice, koji je došao u svojoj prekrasnoj bijeloj odori. I naravno, kad smo ušli, gospođa koja je bila na ulazu je njega usmjerila prema dužnosnicima, a mene usmjerila prema supružnicima. I kad smo objasnili o čemu je riječ, malo je ostala zatečena i neću nikada zaboraviti, tada je bio isto tako i zapovjednik Združenih snaga SAD-a na tom primanju, i došla sam kod njega predstaviti se i rekla sam: gledajte, ja nisam ničija tajnica, nisam ničija supruga, ja sam pomoćnica glavnog tajnika za diplomaciju. On me je pogledao i rekao onako s osmijehom i u šali: dobro da si mi rekla, sam baš htio pitati čija si supruga. Ali onda je naš razgovor bio vrlo otvoren i da, mislim, događalo mi se to i ranije u životu. I kad sam bila diplomatkinja, da bi, evo primjerice u Otavi, došli bi na neki prijem i ljudi bi prije pružili ruku Jakovu jer su smatrali da je on diplomat, a onda meni. Onda bi Jakov uvijek rekao: ne, ona je. Da. Ona je, neću reći šefica, ne znam šta je rekao, ona je diplomatkinja. Ali gospođa ambasadorica, da. Da. Međutim, kroz sve te godine ja sam uspjela doista nametnuti svoj autoritet nekakvim osobnim pristupom, ali isto tako i čvrstinom. Tako da sam na posljedku dobila u Afganistanu u zapovjedništvu misije ISAF i odlučna potpora nadimak SWMBO. SWMBO, što je engleska kratica za She Who Must Be Obeyed, odnosno ona koju se mora slušati. I to mi je nekako bilo najveće priznanje, jer kad kao civil, ne samo kao žena, nego kao civil u tim vojnim krugovima dobijete takvu razinu respekta, onda znači da ste doista nešto postigli u svemu tome. I općenito mi je rad u NATO-u bio vrlo, vrlo zanimljiv, bio mi je ugodan, uživala sam onome što radim i osjećala sam da doista radim nešto konkretno i da unosim promjene u životu, posebno u Afganistanu, gdje se svi koncentriraju na tu vojnu operaciju. Međutim, većina mojega posla oslanjala se na uvođenje širokopojasnog interneta na sveučilišta, u razne škole, institucije i osnaživanje žena u svemu tome. Dakle, posebno sam pazila da pristup internetu imaju žene, da mogu zarađivati preko interneta i da kroz to nekako svoje ekonomsko osnaženje dobiju i pravi društveni položaj, ugled u okviru svojih obitelji, ali i u okviru svoje zajednice. Tijekom svih tih godina, i dok ste bili u NATO-u i dok ste bili predsjednica Republike Hrvatske, imali ste odličnu reputaciju van Hrvatske, no posebno ste se našli u pozornosti zajedno s cijelom zemljom u onim godinama kada smo bili najsretniji na svijetu, to sasvim sigurno, finale svjetskog prvenstva. Neskriveno ste se radovali i navijali s našom reprezentacijom. Te antologijske snimke imamo, ali meni je interesantno da je vas World Economic Forum, dakle, titulirao da ste dali zapravo cijelom svijetu odličnu lekciju iz leadershipa. To je bilo, milijuni viewova su bili na njihovim stranicama, gdje su oni vas naveli kao primjer lidera, nabrajajući da ste sami doputovali, sami platili, da ste u međuvremenu išli na neku konferenciju NATO-a, pa se vratili i tako bezrezervno podržavali. Međutim, ovdje u Hrvatskoj uvijek su vas nekako drugčijim mjerilima mjerili. I mnogi su vam tu zamjerili tu neposrednost, govorili su kako ste na neki način tu svoju funkciju
detronizirali, da tako kažem. Da, i govorili su o estradizaciji, da. Zaboravljajući zapravo da možda oni državnici kojima smo se najviše divili, kao što je predsjednik Obama primjerice, da je čak snimao i različite spotove u promociju određenih vrijednosti. Međutim, moram reći, to je ono s čime sam se suočavala u hrvatskom društvu i što sam željela promijeniti kad sam došla. Znači, promijeniti razmišljanje, modernizirati ovo društvo. Ali uvijek naiđete na otpor prema promjenama. Moram vam reći da, naišla sam na puno kriticizma u životu. Pa čak i kad je riječ o samitima, kritizirali su me da sam se gurala u prve redove. Mislim, što to znači guranje u prve redove? Moja ideja nekog samita je da tu sam, predstavljam svoju državu i dugujem svojoj državi, biti u prvim redovima, razgovarati s državnicima, privući njihovu pozornost na političke, posebno gospodarske okolnosti i učiniti nešto u onim situacijama kad zapravo, za razliku od nekih formalnih sastanaka i bilateralnih susreta, možete u nekoliko rečenica učiniti puno više. Jer možete neposredno pristupiti toj osobi, prišapnuti na uho, ne baš doslovno, ali u četiri oka reći nešto što se ne može reći u situaciji nekakvog formalnog setupa. I zato sam koristila svaku situaciju i to novo liderstvo pokazati emocije. Pokazati da nam je stalo, pokazati da želimo igrati fair, da ne zamjeramo drugima što su u tom trenutku bili bolji od nas. Već upravo i promicati taj duh sporta i mislim da je to bilo u konačnici bitno i u okviru Međunarodnog olimpijskog odbora za moj izbor, pokazati da doista sam spremna prihvaćati situaciju kakva god došla sa tim sportskim duhom, jer poanta je svega da nas to povezuje, a ne razdvaja. I kad ste u konačnici vidjeli reakciju hrvatskih građana, kad su se naši nogometaši vratili... Svi su reagirali dakle, kao vi. Svi su reagirali tako. U kući kad navijamo i kad nosimo dresove kao obitelj, još smo i luđi nego što sam ja bila u Moskvi ili bilo gdje drugdje. Ali poanta je u tome da smo mi tada pokazali jedno predivno lice svijetu. Dakle, imate 500.000 ljudi na ulicama Hrvatske. Nema jednog jedinog incidenta. Policija koja ne mora gurati ljude, ne mora ih tjerati palicama, nego nježno s njima razgovaraju. Nogometaši koji s tolikom beskrajnom strpljivošću 8 sati se voze od zračne luke do trga Bana Jelačića. Dakle, budimo ponosni na to. Budimo ponosni kad smo jedinstveni, kad smo ujedinjeni i idemo malo više njegovati taj duh jedinstva i cijeniti svoje. Upravo tako. Već u predizbornoj kampanji su vas apostrofirali Barbie. Znači, žena jednostavno se odmah na neki način svrsta u taj neki pretinac. Lijepa, ne može biti dovoljno pametna ili pojednostavljeno. Zapravo na neki način puno se teže izborite za nekakvu ozbiljan tretman i ozbiljnu situaciju. Da, to je točno. Onaj koji je u predizbornoj kampanji tada 2014. godine kreirao takozvani plan Barbie, jako dobro je znao što radi. Jer nisu bez veze napisana tolika istraživanja, knjige, znanstveni radovi o tretiranju žene u politici. I činjenica jest da se žene tretiraju drugačije, ne samo u politici, u visokom biznisu, u novinarstvu i drugdje, u drugim područjima života. I da na posljedku, umjesto vašeg obrazovanja, dotadašnje karijere, znanja i inicijativa, javno se fokusira na ženstvenost, kako ste se obukli, kako ste frizuru tada imali. I dakle, ostavljate dojam svega toga, pa ona je samo još jedna isprazna, da ne kažem, glupa plavuša. Ja sam naučila živjeti s time kroz godine i meni to nije problem. Suočavam se s time kroz cijelu svoju karijeru. Doduše, nekoć sam bila crvenokosa, nisam bila plavuša. Međutim, brinu me trendovi. Jer postavljaju se trendovi u državi da se žene tako percipiraju i da mladima dajemo primjer. Istraživanja nam pokazuju da među mladima imamo ozbiljan problem kad je riječ o nasilju, bilo da je riječ o verbalnom ili fizičkom, da većina mladih osoba, bilo muškarci, a i većina, nažalost, i ženskih mladih osoba, smatra da je u redu da, recimo, partner
ošamari partnericu ukoliko je ona učinila nešto što se njemu ne sviđa. To su vam realna istraživanja. Prestrašno. I sad kakvu poruku šaljemo? Ako predsjednicu proglašavamo barbikom, ako je vrijeđamo, ako prema njoj iznosimo govor mržnje, na koji su nažalost vrlo rijetko reagirali i pravobraniteljica i udruge, jer su smatrali da se ja mogu i moram sama braniti kao predsjednica, kako to poruku šalje mladima, djeci u osnovnoj školi, u srednjoj školi, kako mogu tretirati svoje kolegice, a u konačnici kasnije partnerice, supruge, majke i sl. Jeste. Dakle, ti trendovi su ono što me zabrinjava u društvu. Ipak postoje oni koji su vas na vašem putu i podržavali. Ozbiljno i u konačnici su bili vaši i suradnici kroz vrijeme. Slijedi naša rubrika Dvogled i tu ćemo vidjeti naše dvoje političkih, tako bi rekla, doajena, gospodina Matu Granića i gospodina Zlatku Mateša, pa ćemo nastaviti razgovor. Kolindu sam upoznao u ljeto 1993. godine u Ministarstvu vanjskih poslova. U drugoj polovici 90. u Ministarstvu vanjskih poslova, mislim da je vodila Sjevernu Ameriku, ono prije neka je otišla u Kanadu. Prvi dojam je bio mala će daleko dogurati. Sjajno obrazovana, vrlo pametna, domoljubna i vrlo borbena. Uz to lijepa mlada žena, sve ostalo isto osim što je stekla veliko životno iskustvo i borbeno se je još više pojačala. Stvarno, žena je napravila respektabilnu karijeru i ušla onaj neki mali krug žena predsjednica uopće u povijesti, ne samo Hrvatske. Ko političarka je umjerena, razumna i stvarno je uvijek spremna pomoći, iako to u politici nije uvijek dobro došlo. Zna što hoće u životu i zna se boriti za svoje ciljeve. Kad skine političko ruho, onda je jako društvena osoba. O, onda je to ludilo. Žena je vesela, društvena, voli pjesmu, sport, voli biti s ljudima, što je inače nije baš jako svojstveno političarima. Kad čujem ime Kolinda, prvo na što pomislim je borbenost. Prvo kad mi pada na pamet je pjesma Lucille Starr, jedne Kanađanke, onak jedna vesela pjesma, dobro je opisuje. Njezina najveća vrlina je razumijevanje drugih. Ona se nikad ne predaje. Njena najveća mana je nestrpljivost. Brza je na okidaču, brzo donosi odluke. Njeno najviše životno postignuće je svakako da je prva predsjednica Republike Hrvatske. Što je u čitavoj toj ludnici uspjela sačuvati obitelj. Bila je vanserijska predsjednica po jednoj želji koja baš nije svojstvena političarima, to da bude blizu naroda. Po tome što je prepoznala strateške vanjsko-političke interese u članstvu NATO i Europskoj uniji, da je potrebno razvijati odnose s Ruskom federacijom, Kinom, Indijom, a to je moderni suverenizam, u svakom trenutku boriti se i na svakom mjestu za interese Republike Hrvatske. Dodatak bivša stoji kao plemička titula. Bivša je činjenica, ali kod Kolinde nikad ne reci nikad. Kad bi mogla promijeniti jednu stvar u današnjoj Hrvatskoj, to bi bila da zaustavi iseljavanje. Svakako, orijentacija na budućnost, a ne baviti se sa prošlošću. Prava je Riječanka po tome što ima sjajne komunikacijske sposobnosti i veseo duh. Uopće nije prava Riječanka, ona je Grobničanka. To je velika razlika. Pomalo tvrdoglavosti. Da je povijesna ličnost, bila bi jedna od hrvatskih heroina. Njih nema puno. Mislim da bi bila Amalia Earhart. Da dokaže da žene mogu sve što mogu i muškarci, možda i bolje. U slobodno vrijeme bi ona najradije čitala i bavila se sportom, ali bojim se da se više bavi kuhanjem i obitelji. Ili vježba, ili čita, ili komunicira. Ne podnosi laž. Muljanje. Kad poludi, po njoj se vidi. Makne još iz puta. Kolindu za 10 godina vidim
kao profesoricu na fakultetu. Vrlo aktivnu, a mjesto to zna samo dragi Bog. Olinda je u svom filmu, a film se zove Poslije svega. Prohujalo sa vihorom. Glumila bi u Meryl Streep. Scarlett O'Hara ili pokojna Ena Begović. Ali kako njih više nema, možda ona sama najbolje. Posljednja rečenica u tom filmu ne bi bila I'll be back, nego sutra je novi dan. Sutra je novi dan. Evo, gospođo Grabar Kitarović, čuli smo vaše dugogodišnje prijatelje. Znači, radišnost, profesionalnost, upornost, to je ono što vam i oni nekako zbrajaju. Međutim, nemoguće je napraviti ovakvu karijeru bez ozbiljne žrtve. Činjenica je da ste sticajem okolnosti puno radili i da ste ipak propuštali neke trenutke sa svom djecom koju imate, koja su već mladi ljudi, odrasli. Kako ste se nosili s tim da zapravo niste uvijek mama tamo gdje trebate biti mama, jel? Da. Nego ste negdje drugdje, nekome drugom ste važniji. Da, ja sam uvijek prije svega majka. I djeca jesu uvijek na prvom mjestu. Javnost toga možda nije svjesna, ali ja sam se djeci posvećivala puno, puno više nego što postoji dojam. To su bile duge večeri, noći, razgovora, čitanja, pomoći u školi, pomoći u zadaćama. I kad je riječ o tim događajima koji su bitni, nastojala sam ne propustiti niti jedan od tih događaja i to mi je jako dobro išlo dok nisam postala predsjednica i dok su mi oni zabranili da se pojavljujem na tim događajima, jer oni nikada nisu bili, htjeli biti vezani uz to. Oni su sada predsjedničina djeca ili Kolindina djeca. Zapravo, to im je uvijek smetalo, željeli su javnosti, biti. Da. Uvijek smo ih štitili, Jakov i ja. Nikad ih nisam htjela koristiti u političke svrhe i u promotivne svrhe. I željela sam da imaju djetinjstvo kako zaslužuju kao i sva ostala djeca. Međutim, kad govorite o tim pitanjima žrtvovanja i zapravo koliko je toga učinjeno, često se ljudi osvrću na to kako je Jakov podnio većinu svega toga. Već imamo i poštapalicu, Jakove izdrži. Jakove izdrži, da. Pa slažem se s time, Jakove izdrži. Ali mislim, isto tako, svi mi trebamo izdržati. I sad, kad gledate da ova javnost percipira Jakova kao nekoga koji je završio dva studija, koji je ostvario magisterij, koji je kao žrtvovao svoju karijeru u ime obitelji. Moram reći da valja istaknuti nekoliko bitnih činjenica. Prije svega, nikada muškarca ne biste pitali, muškog političara, kako balansira između karijere i privatnog života. I držim da je to čista diskriminacija ne samo prema ženama, nego i prema muškima. Onima muškarcima koji jednostavno žele biti doma. A Jakov je bio ta osoba koja je htjela biti doma. Ali jednostavno su to bili i razlozi egzistencijalne prirode koji nisu mučili samo mene, nego i cijelo ovo društvo. Činjenica je da sam se ja prva zaposlila, da sam počela raditi, kao što sam rekla, prije nego što sam diplomirala. Da sam više zarađivala od njega. Da smo otišli u diplomaciju tada u Kanadu ne samo zato što sam ja to doista htjela, nego i zato što nam je bilo nužnost. Nismo mogli plaćati kredite, nismo mogli, jedva smo spajali kraj s krajem. Dakle, to je bilo iz egzistencijalnih pitanja. Moja obitelj je uvijek bila dijelom svih odluka koje smo donosili u životu. Dakle, od diplomacije do te predsjedničke kandidature isto tako. Puno sam o tome razmišljala što to znači za mene, da li sam ja na to spremna i sposobna, ali sam razmišljala i o tome što to znači za moju obitelj. Evo, vaša djeca su sad već veliki mladi ljudi sa svojim aspiracijama. Čini se da vaša kćer Katarina kreće vašim stopama. Ona je na Harvardu. Pa sad će se oni naljutiti na mene jer ne vole kad govorim o njima javno. Ali moram reći, mislim, majka sam. Meni su oni najveći ponos u životu. I nije samo Katarina, nego i moj sin Luka koji je isto tako sjajan. Oni su samostalni, mladi ljudi koji imaju vrlo visoku razinu empatije, koji se bore za pravdu u ovome društvu.
I naravno, kad je Katarina upisivala Harvard, bilo je svakojakih reakcija, neki su čak i potpisivali peticije. I razumijem to u situaciji gdje ste u društvu u kojem je korupcija i nepotizam, nažalost, stvar svakodnevice. Ali jedan Harvard vam neće upisati nekoga samo zato što je kći ili sin nečije predsjednice. Jer u konačnici i njihov je renome u pitanju. I usput budi rečeno, ona se javila na 4 sveučilišta koja spadaju u 8 najpoznatijih i najboljih u svijetu i primljena je na sva 4. Dakle, ne mogu biti više ponosna nego što jesam. Moj sin isto tako, on želi nastaviti nekim svojim putem. On ne želi otići iz Hrvatske, Hrvatska mu je sve. Želi ostati ovdje i cijenim to. I jedino što želim, ono, molim Boga da budu živi i zdravi, a sve ostalo znam da ćemo ostvariti polako. Evo, gospođo Grabar-Kitarović, hvala na ovom razgovoru. Bilo je izuzetno zanimljivo. Puno uspjeha u budućnosti. Hvala vam na gostovanju u emisiji U svom filmu. Hvala vama i još jednom srdačan pozdrav svim gledateljima. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju U svom filmu. Naša gošća je bila prva predsjednica Republike Hrvatske i članica Međunarodnog olimpijskog odbora, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Budite s nama ponovno utorak u isto vrijeme. Srdačan pozdrav.